Gospodine Šutalo, evo, drago nam je što vas vidimo u Omišu. Zapravo, vi predstavljate jednu kulturnu ustanovu iz susjedne Hercegovine, Založba kralja Tomislava, ako sam dobro kazao. Da, dobro ste rekli. Dobro. Založba kralja Tomislava je utemeljena prije 18 godina i bavi se organizacijom kulturnih događaja na prostoru općine, uglavnom na prostoru općine Čapljina, očuvanjem tradicijskih vrijednosti. Evo, u posljednje 3 godine smo kroz intenzivnu suradnju sa upravom festivala Dalmatinski klapa Omiš uključeni i u, evo, uvjetno rečeno, projekt Klapske pjesme, evo, gdje smo od 2015. izvančeno kroz jedan potpisani protokol o suradnji sa Festivalom Dalmatinskih klapa, organizatori audicije za nastupe klapa iz Hercegovine. Baš sam to htio kazati, kako godinama pratimo klapska druženja ovdje u Omišu, već posljednjih nekoliko godina sjajne klape iz područja Hercegovine pojavljuju se i u natjecateljskim, ali i u samim završnim večerima. Pa evo, pošteno je reći da i prije naših ovih dogovora i djelovanja su klape iz Hercegovine nastupale na Omiškom festivalu, čak i 1967. na prvom festivalu je nastupila čuvena klapa Mostar i tako 15 puta zaredom su nastupali, to je već, dakle, bilo davno, ali evo, mi smo u zadnje vrijeme pristupili na sustavan način i evo, moram reći da smo počašćeni da smo dio ovih festivalskih događanja u Omišu i s druge strane osjećamo to kao jednu obavezu, odgovornost da na jedan kvalitetan način doprinesemo daljem širenju klapske pjesme u Hercegovini i njeznoj ukupnoj promociji. Ove godine smo imali na audiciji koja je održana kao javni koncert u Čapljini, u travnju mjesecu nastupilo 10 klapa na audiciji, od čega je 8 iz Bosne i Hercegovine, i ono što nam je posebno drago, imali smo ove godine i klape iz Hrvatske, Sveti Nikola iz Metkovića i Kurenaca otoka Mljeta, dakle, evo, na neki način smo kao povezali s klapskom pjesmom. Povezali i prešli smo. Evo, za kraj, recite nam, zapravo, lijepo je kad širite kulturne vibracije preko granica, je li to znači da je vaš način kulturna ustanova čuvar, baštenik te klapske dalmatinske pisme u Hercegovini? Pa na određen način smo, evo, uzeli tu obavezu jer, evo, smatramo da je to doista nešto što vrijedni. Naravno, bilo bi pretenciozno reći da bez nas ne bi bilo klapske pjesme. Nje ima i prije nas i mimo nas i nismo mi jedini koji se bavimo njezinim očuvanjem i širenjem, ali evo, smatramo da onaj ko je u izravnoj vezi organizaciji sa Festivalom Dalmatinskih klapa, da je na neki način i najvažniji promotor ove vrste pjevanja.